Draga braćo i sestre, u vjeri u Uskrsnog Krista, bazmeno prodnevlje koje je za nama, misteri Kristove muke, smrti i uskrsnuća, donosi nam najradosniju vijest. Krist je uskrsnuo, pobjedio je grob, pobjedio je smrt. Događali su se nevjerojatni prevrati. Najprije su učenici gledajući učitelja kako umire, pa kad je navaljen grobni kamen na njegov grob, bili potpuno potučeni, na rubu bez značaja, bez misli. A onda na uskrsno jutro, kada dolazi vijest da je grob prazan, događa se nevjerojatni prevrat. Sad je sve trebalo opet sagledati potpuno drugim očima. U svjetlu uskrsnog jutra, u svjetlu učiteljeve pobjede koji je uzišao iz groba na novi neuništivi život, jer je pobjedio oholost tužitelja, jer je pobjedio bijes svjetinje, sramotu golotinje, pobjedio je tjelesnu bol, bezdan napuštenost, strahotu beznađa i samu smrt, koja je predstavljala posljednju riječ i nudila pobjedu bez smisla. Niza će se susreti apostola s uskrsnim Kristom. Apostoli će širiti radosnu vijest Isus Krist, raspeti na Zarečani, uskrsnuo. Braćo i sestre, u toj uskrsloj vjeri živimo. Tu crpimo snagu, to svojim kršćanskim životom želimo svjedočiti drugima koji još ne upoznaše tu radosnu vijest. Uskrsnuće je pobjeda života, uskrsnuće je pobjeda ljubavi u darovanom oproštenju. Uskrs tamu pretvara u svjetlo, raspadljivo u neraspadljivo, smrtno u besmrtno. I kao što pjeva pjesnik Nikola Kuzmičić, kad ti se učini da je sve mrtvo, ne očajaj, uzvjeruj i pričekaj da prođu tri dana, makoliko dugo traje. Braćo i sestre, želim vam snagu uskrsne radosti, pobjedu života, pobjedu nade i ljubavi koju Krist donosi, da kroz te oči, kroz to prihvaćanje Krista u svom životu, pobjedimo svoje križeve i budemo dionici uskrsne radosti. Sretan vam i blagoslovljen Uskrs.